Od prvog susreta s klubom splitskih Talijanaša Calciom, Hajduk je do danas odigrao preko 4.500 utakmica. Više od 170 njegovih igrača igralo je u najboljim postavama državnih reprezentacija, pa su Hajdukovci donijeli 11 olimpijskih medalja. Bili su osvojili 15 državnih prvenstava i 11 nacionalnih kupova. Ovaj klub igrao je na gotovo 500 stadiona u 80-ak država, primali su ga mnogi svjetski državnici i Sveti otac Papa Ivan Pavao II u Vatikanu. Ecco, facevo anche io quando era più giovane. Centro di attacco. Doviđenja. Questo non lo ali bio je dobrim domaćinom mnogim svjetskim klubovima i velikim sportskim manifestacijama. Gosti u njegovoj svečanoj loži često su bili poznati europski menadžeri, vrhunski sportaši, glumci, estradne zvijezde. Ona je uvijek bila zrcalom društvenih i političkih zbivanja, pa su se u njoj kroz desetljeća smjenjivali aktualni političari, ministri, državnici. Zasigurno je da zasluga za najveći dio uspjeha jednog kluba pripada igračima i trenerima poput legendarnog Luke Kaliterne, Biće Mladinića, Tomislava Ivića, Ivana Katalinića i mnogih drugih, među kojima je bilo čak 12 Čeha. No život jednog kluba čine i njegovi predsjednici, među kojima je najuspješniji bio Tito Kirigin, a i svi oni ljudi što ih zovu mali, jer javnosti gotovo nevidljivi, marljivo rade poslove bez kojih prva postava na terenu zasigurno ne bi donosila pobjedničke pokale. A ne bi ih donosila ni bez svojih navijača, Torcide, koja je kroz sva ova desetljeća živjela s klubom, pratila ga na gostovanjima i na najudaljenijim dijelovima svijeta i priredila mu stotine nezaboravnih slavlja. Svojih 90 godina Hajduk je proživio kroz 4 države, Austro-Ugarsku, prvu i drugu Jugoslaviju i konačno Hrvatsku, i prošao kroz 3 velika rata, ali nikad nije promijenio ime i napustio društvo prvoligaša. Zato ga kroz sva ta burna desetljeća prati slogan njegovih navijača: Hajduk živi vječno. Ja sam dite s mora, moja mati je Dalmacija. Imam barku i gitaru, srce koje ljubi zna. Nema meni do mog juga i do mojih borova. Svo bi zlato